Dobar vam dan, dragi gledatelji. Gledate prvi ovotjedni Otvoreni studio. Uoči blagdana Svih svetih vlada uobičajena gužva na gradskim ulicama, Osječkoj tržnici i grobljima kako bi sve bilo spremno za posjet i obilazak počivališta naših najmilijih. Turistički vodič Vlado Pesta ovoga puta priprema obilazak novogradskog groblja. Više o prošlosti stanara novogradskog groblja otkriće nam danas u našem studiju. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepa i hvala na pozivu, hvala našim gledateljima na strpljenju i na gledanju. Obilazak zapravo groblja, evo, je uoči svih svetih, na svi svete je već dio tradicije. O Novogradsko groblje ovoga puta, ove godine, što znamo o Novogradskom groblju? Pa naša udruga Moj Osijek slijedi tradiciju moju koju sam ja kao osoba započeo kasnije kao udruga, jer udruga je osnovana 2011. godine, a razgled groblja činimo od 2003. godine, ovo je to već 20 godina, obilazimo Osječka groblja, mislimo da ima što pokazati i što o njima kazati. Ovaj puta idemo na Novogradsko groblje, jednom smo već bili prije dosta godina. Posebno je groblje, pa onda nekako više po sadržaju i povijesti groblja nego po ukopanim osobama, ali svakako je vrijedno pažnje. A onako mnogima si, onako sa strane, pa mnogi i ne dođu često, mnogi misle, eto, to je tu, pa neka, pa to znam zato što je tu. Ma sam htjela reći, nekako uvijek kada kažem Osječka groblja centralno, Anino, odnosno groblje Svete Ane, to Novogradsko se baš i ne spominje često. Pa ne spominje se zato što nema mnogo poznatih naših sugrađana ukopanih na njemu, međutim, njegova povijest je manje poznata, a vrlo burna. I na kraju to je jedno od najgradskih grobalja, najstarije. Po čemu? Najstarije groblje postoje se u gradu, jer to je još prema starom nazivu Tvrđavsko groblje. Znači ono je poznato tamo negdje od srednjeg vijeka je tamo bilo groblje, pa evo do danas je groblje ostalo. Istina, u doba Turaka jedno vrijeme ukapali su Turci svoje pokojnike oko džamije, kao što inače mnogi vjernici ukopavaju svoje pokojnike oko hrama, tako su radili Turci. Pa je to tursko groblje bilo uvjetno rečeno iz sadašnje crkve Svetog Mihaela u Tvrđi. No, međutim, to tvrđavsko groblje, to ostalo je i kasnije. Tamo su kršćane ukopavali, jer na tursko groblje, naravno, muslimani nisu mogli. I do danas to groblje to ostalo je djelatno, još uvijek se ondje ljudi ukapaju, mada nažalost veliki dio groblja nedostaje. Znači nije očuvano? Nije očuvano, dvije trećine nisu očuvane, jedna trećina je. Tako da, i tu je ta zanimljivost samog groblja i njegove povijesti. Znači, rekli ste od srednjeg vijeka datiraju neki prvi. I kako je to onda izgledalo kroz povijest? Pa nekada se na to groblje išlo. Noviji podaci govore ipak o razdoblju nakon osmanske vlasti. Na groblje se nekada išlo putem, izlazilo se na carska vrata, kroz carska vrata, to je istočna vrata tvrđe, i išlo se do kasnije ondje prve osječke gostione Bijele lađe, koja je bila kraj Dravskog mosta. To je otprilike i sada gdje je onaj nasip, gdje počinje u stvari željeznički most. I otamo trasom sadašnje pruge, a kasnije malo nešto južno otprilike, dolazilo, u stvari trasom pruge točno dolazilo se do toga groblja. Groblje je ustanovljeno kao građansko groblje tu gdje je sada. Međutim, tu je bilo i vojničko groblje. Ono je bilo istočno od sadašnjeg groblja na mjestu gdje je sada naselje Ivana Česmičkoga, koje je izgrađeno tamo negdje 70. godina prošlog stoljeća, nakon što je groblje, malo je nezgodno za reći, ali zatrto. Gdje su posmrtni ostaci, kako je njihovo izemljenje bilo, gdje su završili, to se baš ne zna. Mnogi vojnici koji su pali za ondašnju slobodu, sloboda je svako mila bez obzira čija je i koju je ostvario, nisu, nisu u stvari im posmrtni ostaci na znanom mjestu.
Kasnije, nakon Prvog svjetskog rata, došlo je do još jednog velikog ukopa žrtava Prvog svjetskog rata u zapadnom dijelu groblja, zapadno od sadašnjeg groblja. Međutim, tamo je naselje, nekada poznato naselje Feđe Milića, izgrađeno 1960. godine. Je groblje opet zatrto i izgrađene su stambene zgrade. I jedino što je iz starija doba ostalo, to je kapela i to je mrtvačnica. Ta kapelica je posebno zanimljiva. Kapela je zanimljiva što je mnogima koji su je vidjeli, ona se sreća pa vidi od daleka, ona je ista kao i na Donjogradskom groblju Svetoga križa. Manje je znano da je posvećena Svetom Leopoldu. A Sveti Leopold je odabran zato što je glavni financijer se zvao Leopold. Isti projektant je napravio nacrte za jednu i drugu kapelu. Na Donjogradskom groblju je nešto starije. Ova je posvećena 1872. godine, nakon dvije godine izgradnje. Ona i dalje ostala kapela, znači hram u kojem se ne održavaju redovita, nego prigodni vjerski obredi, kao i druge grobljanske kapele. Ona je dugo, negdje do prije možda 40 godina, služila i kao mrtvačnica, jer druge nije bilo. A prethodna, druga najstarija građevina je mrtvačnica, koja je prestala to biti, ne znam zbog čega. Ona je izgrađena 1883. 1880 i nekih godina, nakon crkve. I to je bila kuća u kojoj je stanovao grobar i gdje je bila mrtvačnica. A onda je mrtvačnica iseljena, grobar iseljen i to je do danas ostala ona siva kuća između sadašnjeg groblja i naselja Ivana Česmičkog, onaka napuštena vrlo od vrlo loše klijentele, loše korištena, ima tu i skitnica, ima tu svašta tu bude. Šteta je, to je lijepa, velika građevina, šteta da nije iskorištena kao mrtvačnica. Jeste na kraju groblja, ali moglo se vrata samo otvoriti sa grobljanske strane. Međutim, je to odlučeno napraviti novu, pa je napravljena nova u središtu groblja. Jedino, kažem, što je ostalo usred ona dva bivša groblja, istočno i zapadno, i sadašnjega, to je u stvari ta kapela i središnji grobljanski križ koji se nalazi nešto južnije od kapele na ondašnjoj glavnoj stazi. Kada je taj križ postavljen? Taj križ novi dobi negdje tamo u 19. stoljeću križ postavljen. Zanimljivo je da je to bilo i bolničko groblje. Jer Osijek je dobio bolnicu tamo kad je prva kuga vladala još, mislim, 1746. godine, tada je prva bolnica u gradu izgrađena. To je zgrada prva na jugozapadnoj strani Divaltove ulice, gdje je nekada bio starački dom. E pa ona niža zgrada, bliže zidu, gdje piše Osijek nikad neće biti Osijek, taj niži dio, to je ta stara prva gradska bolnica za oboljele od kuge, da ih se jednostavno izdvoji iz grada van i njih su ukapali prvo tamo, onda na Aninom groblju, tako u stvari zasnovano i Anino groblje. Tako da je to najprije bilo bolničko groblje, a opet poznato kao bolničko groblje, u stvari postojale i mnogo prije, kao što sam rekao. Znam da je nezahvalno zapitati, ne znam koliko to uopće možemo znati, ali koliko stanara, naravno uvjetno rečeno, groblje Novogradsko uopće ima? Pa koliko ja znam, nema ni grobnih mjesta, ja mislim nekoliko tisuća da ima ukopanih, a izmještenih, a premještenih ili po više pokojnika u jednom grobu, ja mislim da nema više od negdje 20 tisuća. Jer ipak, kažem, ovi stari dijelovi su izmješteni, središnji dio je ostao za sve vjere od 1945. godine, do tada je to bilo samo katoličko groblje. Tako da ja mislim da ih nema više od 20 tisuća ukupno.
Što se tiče nekih evo poznatijih imena, ima li netko od nekih uglednika iz prošlosti grada ili nekih obitelji poznatijih koji su... Pa puno manje ima nego li recimo ovaj na Aninom groblju, da, koje je onako bilo najprestižnije, drugo u najvećem dijelu grada je bilo, jer ovo ipak i zove se Novogradsko groblje, zato što je taj dio grada zove se Novi grad. Po tome što je nakon oslobođenja od Osmanlija podijeljeni su građevinski prostori za gradnju u Gornjem gradu zapadno, istočno u Donjem gradu i južnom u Novom gradu, najviše Nijemaca tamo, pa su to zvali Neustadt i tako dalje. Onda je to nekako tamo najviše ima upravo, barem u onom središnjem, najstarijem dijelu, najviše ukopanih poznatih osječkih trgovaca, jer su Njemci uglavnom bili trgovci, zanatlija, dosta je bilo tamo ukopanih. A jedan od najpoznatijih, za koji se ne zna u stvari tamo ili je, da li je ili nije, to je Martin Divald, vlasnik prve naše tiskare, koju je kupio od Franjevaca, tamo u Franjevačkoj, u Fakultetskoj ulici u Tvrđi. Postoji grobnica obitelji Divald, međutim njegovog imena nigdje nema. Istraživali smo čak na okviru, ni na okviru, nekad se, ako je nije bilo dovoljno mjesta na spomeniku, na nadgrobnoj oznaci, ili ako je bila toliko umjetnički vrijedna da je nije bilo prikladno pošarati, uvjetno rečeno, nekakvim ispisima, pa su onda stavljali ispise imena pokojnika na rub. Međutim, nigdje nismo našli ime Martina Divalta, čak uz pomoć bivše dugogodišnjeg direktora gradske tvrtke UKOP, gospodina Vinaja, koji je, što mi kažemo, onako zlobno smo ga zafrkavali da zna svaki kostur. Međutim, nikako nismo uspjeli pronaći nikakav dokaz, ni pisani, ni nikakav da je i Martin Divalta ondje ukopan, naš poznati gradski arhitekta Biglbauer i njegov obitelj ukopani su tamo. Branka Balen, dugogodišnja voditeljica naše galerije, ukopana je ondje. Naši poznati glumci, za koje mnogi Osjećani, pa i ja sam među njima, dugo nismo znali da su oni supružnici. To je Ružica Lorković i Ivica zvani Ico Tomljenović. Njoj je drugo prezime i bilo Tomljenović, međutim u najavama predstava nije ga upotrebljavala. Glumci našeg Hrvatskog narodnog kazališta. Da, oni su bili oboje prvaci drame Hrvatskog narodnog kazališta, za razliku od nje koja je bila onako glembajevska glumica, vrlo onako, što mi smo rekli, ova jedino na pijacu ne izgleda tragično, inače mislim, takav izraz lica, inače stvarno prava dama. Da. Za razliku od Retfalčana i Cetomljenovića, koji je bio pravi Bečar, očito se suprotnosti privlače i oni su eto do kraja života ostali zajedno, ostali do kraja radnog vijeka, vjerni našem Hrvatskom narodnom kazalištu i vrlo rado posjećujemo i njihov grob. Čak imam i najavu profesorice Peric sa Umjetničke akademije da studente povedemo i tamo. Već sam vas htjela pitati, evo, da se nadoveže na tu neku estetsku vrijednost spomeničke baštine. Kako kotira Novogradsko? Kotira vrlo jednolično. Naime, ni na ostalim grobovima nemamo baš velike raznolikosti nadgrobnih oznaka i spomenika, međutim, tako je i tu. Naime, najveći dio, najstariji u stvari, pardon, dio groblja, je uz glavnu stazu i tu uglavnom prevladavaju obelisci. Tamo od sredine 19. stoljeća nadalje do početka 20. stoljeća, čak i negdje malo i u 20. stoljeću, obelisci su uglavnom bili u modi, jednostavno rečeno, tako da prevladavaju oni. Prvu, za razliku od nadgrobnog spomenika obitelji Divald, koji je potpuno drugačiji, i on je obelisk, međutim potpuno drugačiji, jedan, mi bi onako rekli, vrlo nizak, a širok obelisk. Zašto? Jer u ta doba obelisci nisu bili kao oblik za nadgrobni spomenik, a oni su jednostavno valjda možda prvi bili, pa se to napravili. Ukusa, tako je. A onda veliku iznimu, onda je došlo jedno vrijeme jednoličnosti koje i sada, nažalost, prisutno je, uvijek kažem, nekada se vidjelo po nadgrobnom spomeniku da je ukopan neko važan, neko bogat, neko bitan. Tako je, da. A sad se vidi jedino po debljini mramora. Da. Ništa više. Kao da smo se time odužili pokojnicima. Tako da jedno dugo vrijeme, a i sada, zavladala jednoličnost i nju su prekinuli obitelj Biglbauer, poznati arhitekti osječki,
i njihova grobnica je njihov nadgrobni spomenik je potpuno drugačiji to i bojom. Da to je jedna fina onako krem boja, čisto francuski rečeno. To su slova koja nisu niti uklesana, niti nalijepljena na spomenik, nego su ona pri izradi spomenika isklesana tako da su izvan ravnine samog spomenika, izbočena su. Kao neki trodimenzionalni. Tako je, da je cijeli spomenik trodimenzionalni, nešto stvarno posebno. Eto, to bi ja istakao recimo kao pokušaj prekida monotonije, međutim, na tome je ostalo ovo dalje, opet sve nešto slično. A dobro, takva su vremena, svako vrijeme nosi svoje vreme. Kako su onda bili obelisci, sad su ovi spomenici kakvi jesu, neka će biti možda drugačije. Puno ste nam rekli, naravno, o Novogradskom groblju. Nećemo vas pitati za sva osječka groblja, inače bi ovdje ostali sigurno nekoliko sati. Mi, naravno, protiv toga nemamo ništa, ali vas moramo, vas moramo ipak pustiti i dalje. Ovih dana građani uvijek se odazovu. Što je ono što njih nekako najviše zanima kada su u pitanju, dakle, groblja? Pa mi smo to prvi počeli, kažem, eto, prije 20 godina. Mene zovu i dežurni mrtvozornik i pitaju, pa ko razgleda groblja, mi. Naime, ja uvijek kažem, kad možemo ići razgledati groblje u Parizu, groblje u, i to više njih, groblje u Zagrebu, Mirogoj, groblje u Varaždinu, a zašto ne bi naša? Imamo mi i što vidjeti i što kazati o našim grobljima. Hvala Bogu, imamo ih 10. Čak imamo po tome po čemu smo poznati. Imamo dva židovska groblja i jedno muslimansko groblje, gdje su samo pripadnici jednog naroda i jedne vjere ukapani. Tako da, zadugo su imali još jedno, to je mađarsko groblje gdje su pripadnici nove reformirane mađarske, takozvane kalvinske vjere ukapani. Tako da stvarno imamo što vidjeti. A ja uvijek kažem, bez obzira na to što je groblje, to je dijelo živih ljudi, to što mi tu vidimo. Ali dijela onih koji su tu ne vidimo, a mnoga dijela tih pokojnika treba svakako spomenuti. Jer su mnogi tu zaslužnici našeg grada, eto, kao i obitelji Biglobauer, i obitelj Divald, i obitelj Tomljenović, i mnogi drugi prema tome, i njih treba spomenuti. Bez obzira na kojem groblju su i kako to izgleda. A na kraju uvijek kažem, ako nikada, to je jedan vrlo lijepi običaj, ako nikada se ne sjetimo pokojnika, a onda sjetimo ih se na dan mrtvih. Pa sad, ko ide iz prestiža, ko ide iz dosade, ko ide iz natiželje, bez obzira kojim razlogom dođe, ali dođe i sjeti se pokojnika nekog svoga koji možda je tu negdje, možda i nije negdje drugdje je, ali se ljudi sjete svojih pokojnika. A i to sjećanje već puno vrijedi. Znači, ti ljudi su ipak nešto zaslužili da ih se sjeća. Naravno, i ako se sjećamo, onda ćemo i paziti na našu baštinu. Koliko ste vi zadovoljni, evo, kada su u pitanju osječka groblja općenito? Neću vas pitati za čistoću, uređenje, ipak ovi dana se groblja i pomno uređuju i pazi se na svaku vlak trave. Međutim, što se tiče te neke spomeničke baštine, koliko grad brine o tome? Pa onako, ništa naročito bih ja rekao. Mada je bilo prije možda jedno 10 godina, je bio ponovni popis jer je bilo premalo zaštićenih grobova. U nekom registru. Grobnih mjesta, tako je, da. I onda je to, ja ne znam da li je bilo sve skupa na onom groblju, jedno 10. To je baš malo. E, onda je sastavljeno jedno povjerenstvo, to je bio profesor Grega Marko Ivanković, tu je bila novinarica Ana Diklić iz Glasa Slavonije, to je bila jedna fotografica, to je bio pokojni profesor Kretić iz tadašnjeg Zavoda za zaštitu spomenika, tu sam bio ja, ko najbolji poznavatelj groblja, da. I jedna fotografkinja iz Glasa Slavonije koji smo onda im pokazali gdje su značajne osobe ukopane ili gdje je značajan spomenik koji je pod zaštitom, jer samo grobno mjesto može imati trojnu zaštitu. Prva zaštita je ona podzemna, znači radi ukopane osobe, ako je bila znamenita osoba. Da. Drugo je onaj vodoravni dio, ako je spomenički važan ili umjetnički. A treći je onaj uspravni dio,
nadgrobne oznake, opet ako je spomenički važno, ako je povijesno važno ili ako je dijelo nekog od poznatih kipara. Nažalost, nemamo baš nešto dijela poznatih kipara previše. To je ono što ja kažem, nekada su ljudi vodili brigu kako će spomenik izgledati, a sad vode brigu o debljini mramora. Da. E to je šteta, ali eto, kako je, tako je. Da, i dalje treba paziti. Samo nam još recite kada, gdje možemo doći i obići s vama. Kao i svake godine, na dan mrtvih ili dušni dan, to je drugi studenoga, jer prvi studenoga prepuštamo svakom odabir odlazaka gdje treba, gdje hoće, gdje može, što ja kažem da ne smetamo. Nego na dan mrtvih ili dušni dan, znači drugi studenoga u 15 sati, sastanak je ispred groblja. Ispred ulaza, dva su ulaze i to ispred sjevernog ulaza, znači onoga bliže stanici Novi Grad, bliže Vukovarskoj ulici, jer ima jedan južni ulaz, pa da ne bi bilo da se ne tražimo. Ovdje predlažemo sastanak. Grobljanskog trga nema, trga oproštaja, kako to zovu, ima, ali dosta skromno. Skučen je, tako da onda ćemo se naći ispred. U 15 sati mnogi prigovaraju rano je, pogotovo oni koji rade do tada. Međutim, zbog vremenskih obdanica mi moramo da nas zatekne mrak. Da, jer je... Mada je za te dane i naveče lijepo prošetati grobljem, ali ipak... S obzirom na temperature ovih dana... Tako, dan je dan, pa eto, nadam se da će nas i vrijeme poslužiti. Da, ja se isto nadam. Hvala vam evo na dolasku. Hvala vama na pozivu. Svemu što ste nam ispričali. I neću kazati našim sugrađanima dobrodošli, neću zaželiti nikom dobrodošlicu na groblje, ali voljeli bi vidjeti dobar odaziv. Do sada stvarno odaziva nije nedostajalo i nadamo se da ćemo se i preko sutra eto lijepo vidjeti. I mi se isto nadamo. Hvala vam, dragi gledatelji, na pozornosti. Doviđenja.